ove dvije ljepotice. Jedno od crnog piša. Znači, sada će ona koja izvuče bijelog pišaka, ona je? Ona će prva da izvlači. Evo, ajmo. Anja Duvnjak, na jednom piše Anja Duvnjak, na drugom piše Ostojić Milica. Ja? I? Ako ti izvučeš, ako ćemo ti sada... Izvučeš, šta? Ako ti izvučeš svoje ime, ti si prva. Je to pošteno? Znači, koga izvučeš, taj je prvi. Znači, čije ime se... evo dva. Koga izvučeš, taj je prvi. Izvoli, Anja. E, da vidi, neko nam pročita ko je prva. Da vidimo ko je prva. Ko je prvakinja, ko je drugoplasija. Da vidimo ko je prvi. Prvi. Anja Duvnjak. Ana Duvnjak. E, samo moment, znači ti si Anja Duvnjak. Samo da još utvrdimo da... Ali nemoj to nikada provjeravati. To moramo provjeravati. Nemoj to nikad, Stino, pokaži. Znači da pokažemo svima da je na drugom papirću bilo ime Ostojić Milice. Da ne bi bilo... Znači, Anja Duvnjak je prva. Nemojte, onda mi sumljate u sebe. Znači, evo, ja sam sam to uzeo da pokažem. Ko je šampion, da vidimo? Znači, vidite. Ko je šampion, da vidimo? Prvo je Anja Duvnjak. Pa i ti si dobra, on te čestita. Znači, Bog je tako htjelo. Tako je. To je tako htjelo. Ja sam je moram sad ti... Ne razumije. Pa mi znamo što... Zato smo mi... Čestitamo. Hvala.